Pančon moje drage, procvjetao bagrem bijelim. Hej Zoro, hej Zoro, hej Zoro, ne svani, ne svani, ne svani. Zahvaljujući privrednim društvima sa područja općine Kalesija, udruženje Osmijeh Nade uspjelo je organizovati dodjelu paketića za svoje članove. Posjetili smo ovo udruženje, razgovarali sa predsjednikom ovog udruženja koji nam je kazao da dječji osmijeh se ne može kupiti, dječji osmijeh se ne može platiti, ali ovi paketići su uspjeli bar na trenutak da donesu osmijeh na lica djeci sa posebnim potrebama. Fazama smo u udruženju Osmijeh Nade u Kalesiji gdje se vrši podjela paketića za vaše članove, odnosno djecu. Možete nam konkretno reći o kakvim paketićima je riječ i da nam kažete šta za ovu djecu predstavlja ovakva vrsta radosti, odnosno paketića? Ovo su bajramski paketići koji skupljamo od donatora naših ovdje privrednika i ostalih koji pomažu. A ovo je njima jedna velika radost. Dakle, što im priuštimo, što se borimo već od 2002. godine za ovu populaciju. Pa sad bi trebalo malo, društvena zajednica malo više da se uključi u ovu, mada oni su sitno pomažu, ali zahvaljujući ovim donatorima dobro dođe ovim našim članovima, stvarno. Ja bi se zahvalio svima ovi koji su donirali i koji pomažu nama ovdje u udruženju i našim članovima. Evo, s obzirom imate i vaše dijete, tako prepoznam, yes, udruženja. Yes. Kakav je doček bajrama, s obzirom da je dobio jedan paket i jednu radu? Pa to je za njih tolika radost da je neopisiva. Naprimjer, tolika radost da ono zamišlja, Bog zna šta je tude, toliko znači im kao da Bog zna šta da su dobili, na primjer, u tom paketiću. Ne radi se samo o paketićima, nego ima i robe ove polovne što nam stiže i dolazi. Dakle, priušti svako sebi nešto da obuče, da šta ja znam i da se potpomogne na ovakav način. Dakle, borimo se na sve načine da bi pomogli im i priuštili za njihovu radost. Evo, s obzirom da vaše članovi, možemo slobodno reći, ima i porodica koji su slabijeg imovinskog stanja, vi se uvijek brinete o njima, pomažete, bez obzira da li to bajram, da li to nema. Jest. Iskupljamo donacije bilo u čemu. Dakle, ne radi se samo i u paketićima, nego i financijama i kad je u pitanju materijalna pomoć, stambena, na primjer, i koji su ugroženi i na taj način tako radimo. Eto. Šta za vas kao predsjednik udruženja, odnosno kao čovjeka koji najviše vremena provodi s ovom djecom, znači njihov osmijeh kada vide ove paketiće, kada vide neku hediju koju im udijelite i sliče? Pa meni je jedno veliko zadovoljstvo. Na primjer, ja sam radosan toliko što im priuštimo, stvarno mi je jedno veliko zadovoljstvo i ne žalim što provodim u udruženju nimalo to vrijeme slobodno ili radno vrijeme, na primjer. Stvarno mi je radost jedna velika. Ja. Evo, pored svega ovoga, svjedoci smo da vaši članovi, odnosno djeca sa kojom se radi, postižu zapažene rezultate na festivalima pjesme, na olimpijskim igrama u Sarajevo, posljednji put su medalje stigle u Kalesiju. Koliko vam to imponuje, vidimo da se radi djecom, znači trudi se, ulaže se u djecu? Pa to isto mnogo znači, festivali, imamo talente na specijalnim olimpijadama koji postižu rezultate, medalje zlatne, srebrene, bronzane, sve priuštimo im, sve što smo u mogućnosti. Znači,
opet ovaj, možda nisam spomenuo da nam je najpotrebnija financija. Što se tiče da bi sve o to priuštili njima što treba. Znači financija nam je najpotrebnija. Ja. Doći neću bijelom rukom sudeno maše ko da nikad doći neću. Stani, ne stani, ne stani stara ljubavi. Kako ste vi? Jeste dobro? Dobro. Evo, dobro. Hvala vam. Obećavam. Hvala. Došli.